Hvala, nisi Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Dobrodošli u novu emisiju Bog te ljubi. Tema ove emisije će biti geografski koordinati. I ne radi se o zemljopisu, nego se radi o mjestu našeg rođenja. Gdje smo rođeni? Kao što se da primijetiti, pričam jednu mješavinu bosanskog jezika, hrvatskog. U to su mu prije ulazile i njemačke riječi, masu njih sad u zadnje vrijeme sve manje i manje, kako manje i manje sve živim u Austriji, već živim u Hrvatskoj. Prije kad sam bio u Engleskoj, kad sam živio, ljudi bi mi znali tamo reći u Engleskoj da sam, nisu mi mogli vjerovati da dolazim sa strane. Svi su mi rekli da sam kao kameleon, da sam se toliko prilagodio da ljudi, ono, kad smo išli na te zabave i fešte sa obiteljima, pustio sam one solufe, tamo se nose ovi zulufi, ili kako solufi, zulufi. Muškarci nose onako karakterističnu frizuru. I to sam sve pustio i ljudi su rekli tamo, ba, isti si Englez, ne možeš nikako, kako tako se prilagodio. I u Austriji isto tako, evo sad kad je bila kod nas tu u narodnim nošnjama kad smo išli, ja sam obukao ovu svoju robu što imam iz Austrije. Takav sam predstavljao sam se sa narodnom nošnjom iz Austrije i to i sad imam. To sam dobio od šefa i to stvarno ponosan nosim. Kad su neke svečanosti, svetkovine i tako. Imam dolje iz Bosne, odakle je moj otac rodom, će mi sašiti narodnu nošnju bosansku iz Vareša. To imam jako veliku želju napraviti. Imam želju, odakle mi je mama, narodnu nošnju iz Rame isto napraviti, da i tu imam nošnju, pa ću i to nositi. A ne znam nekako, jel me kužiš ono, evo kad, recimo kad sam bio ono u Splitu, kad sam živio u srednjoj školi, svi su me zezali bosanac, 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 bosanac. A meni kad neko kaže bosanac, ja sam ponosan. Meni super, rekao, pa jesam bosanac, brate, hvala ti što me zoveš tako. Njima sve čudno, kako to? Kako su tako? Pa obično sam naljute na bosanac. Pa što ti se naljuti čoveče? Pa ja rođen u Bosni. Ti... Pa to mi je mjesto, ja sam rođen u Sarajevu. Pa ja volim svoju Bosnu, pa to je moja Bosna ponosna, pa to je moja zemlja. Kaže, pa što onda ne živiš u Bosni, živiš u Hrvatskoj? Pa brate, rekao, ja ti mogu živjeti bilo gdje. Meni je cijeli svijet mali. Odim sad, to sam govorio kad sam imao 15-16 godina u srednjoj Splitu, srednja turistička ugostiteljska. Ako ima da sluša iste klase moje, a Boži blagoslov želim njima i njihovim obiteljima. I tu je bio jedan kojeg sam jako živcirao s tim, bosanac ovo, njim se dao isprovocirati nikad. Ali kad je vidio da sam stvarno ustrajan i da stvarno volim svoju zemlju Bosnu i Hercegovini iz koje dolazim, da sam ponosan na nju, tamo gdje sam rođen, onda smo postali prijatelji. Onda je rekao, pa ti si, ono, baš smo postali prijatelji. Ja sam njega cijenio zato što on voli svoju zemlju, on je Dalmatinac, Spličanin, voli svoju zemlju Hrvatsku i Žrnovnice rodom. Neću sad ime i prezima, nekako mi tako spominjem ljude malo, možda neko to ne bi volio. I Žrnovnica je rodom, prepoznat će se u ovome, ali on voli to svoje čovječe, voli to svoje selo, dakle je poteko. Pa to je njegovo, pa normalno da voli, Bogu hvala da voliš, brate, pa normalno da si rođen tu, pa normalno da to voliš. Da odeš u Englesku, da odeš negdje, možda bi te neko zezo, a odakle si iz tog nekog selendra, a evo ja živim u Londonu recimo, vidiš, ja sam građanin, a ti si seljak. Ma ponosan, brate, budi što si seljak. I on je ponosan, stvarno je ponosan što je seljak. I ne može mu niko uzeti to selo njegovo iz duše. A kod mene ide malo u krajnost, recimo, rođen sam u gradu, ali kad me neko kaže da sam seljak, ajme, cjetam cijeli. Mi neko kaže, meni je seljak iznad svega, seljak. Odmah me to vodi na djeda, na oba dva djeda, na bake, oni su bili seljaci, pa meni je to... Vrh seljak, ono, to mi je vrh ispred fakulteta, ispred svega mi je biti seljak. Meni je to super. Jel na kužić kako su malo ljudi to poremetili i kako se vrijeđaju na gluposti, mislim. Čuj sad,
bi se neko trebao vrijeći, sam pa evo živim u Sesvetama, pa jedno 80% stanovništva u Sesvetama su Bosanci. S kim god uđem u priču, čekam red u banci, čekam red u Kauflandu, čekam red negdje, uđeš u priču s ljudima, javije ti se, popričaš, pa sve Bosanci, ja ne znam, ja uopće ne znam, evo pogledaj u Zagrebu, ljudi kod kojih radim, odakle su ti svi ljudi, koliko je njih purgera pravih, purgeri izumrli u Zagrebu, brate, nema purgera. I kad uđem s ljudima u priču, pa Bosanci, Slavonci, odakle si ti iz Slavonije, ova iz Bosne, odakle si ti, pa mislim, nema ovdje autohtonog stanovništva. Ne znam kad sam naletio na nekoga da mi kaže da je baš Zagrepčanin, baš rođeni i fetivni Zagrepčanin, da su mu roditelji Zagrepčani, da nisu tu doselili od nekud. Pa kako je, čovječe, kad sam živio gore u Austriji, moj brat i sestra, oni su pravoslavci, ali su mi brat i sestra, zovu se Jelena i Dejan, njih ću spomenuti, Jelena i Dejan Gligorijević. I mi smo si tako dobri ostali, oni žive gore u Tuksu. I kako mi, jako mi se svidio taj čovjek. On bi meni znao reći, kaže, pričaj srpski bre da te ceo svet razume. A ja bi njom puštao Thompsona, pjesme i to. I taj čovjek kad je vidio stvarno da sam ustrajen u tome svemu i da stvarno volim slušati te pjesme, ne da ga izazivam, nego jednostavno, evo, sviđa mi se čovjek kako pjeva, kako je duševan, kako živi vjeru svoju, kako je, sviđa mi se to. Jer, dobro, neke pjesme ono što je pjevao, ali to je isto stanje kad je bilo u ratu i tako, te neke nepodobne pjesme. Nisam baš za to klanje i tako, ali i to isto bilo stanje jedno ratno kad je to jednostavno bilo tako. I ne možeš se to, mislim, to je moj taj brat, eto, da ja jako dobro shvaćam. I kako je bilo kod njih kad je bio rat, kakva je bila ta euforija oko toga, a kako je sad, kako su ljudi jednostavno se spustili na ljudsku razinu i kako su ljudi, a prije u ratu su bili povampireni. I nije to dobro. To se vidi da je to je vladao zloduh. Znači to je zloduh, to nije čovjek, to je zloduh. To je zloduh rata, zloduh, ti razno razni zlodusi postoje. Ali to što ti voliš svoju zemlju odakle si potekao, to je skroz druga stvar. Znači kad si ponosan tamo gdje si rođen, kad si ponosan što si seljak, kad si ponosan što si iz Bosne, kad si ponosan što si iz Albanije, kad si ponosan što si iz Kosova, kad si ponosan, pa i nekoga nađi s Kosova da nije ponosan zato što je on s Kosova. Reci jednom Janjevcu da, ne znam, uvrijedi ga s tim, pa čovječe to mrtva glava pada. On je toliko ponosan, on će svima reći da zapni ga na Lobanču, ali on će reći pa ja sam Albanac, ja sam s Kosova. Pa neće ti reći ono ja sam Hrvat, pa nis doselio s tu, pa zna on da je doselio, ali on i tu radi zato što je tu našao posao, to je sad njegova zemlja, Hrvatska, živi tu i sve, ali aj mu reci nešto protiv Kosova, pa švid kako će završiti. O tomu se radi, to je njegovo, to oni su jako, jako dosljedni ljudi, jaki ljudi, drže do svog. Pa zašto mi ne držimo do svog? Koliko nas bi reklo kad na uvredu kaže Bosanac, a onda kaže, ma nisam ja, ne znam, ja ti tu živim, ne znam, a otkad tu živiš pa 10 godina, već sam Zagrepčanin, ma jesi malo morgen. Mislim, to je baš ono, ovo jedna emisija baš onako, evo, zašto je bitna emisija? Pa zato da znamo ko smo, da budemo ponosni na svoje, odakle dolazimo, koji jesmo, da govorimo onako kako nam se govori, Bože, govoriš onako kako ti ne furaš nikakve filmove, nego jednostavno si svoj. Uživaš u ljudima, u prirodi, u kraju u kojem živiš, poštivaš sve druge kako oni žive, ne daš na svoje, furaš svoj film i pustiš druge da furaju svoj film. Furaj ti svoj, brate, film, ali ja furam svoj film i to je to. Pustio sam tebe, pusti ti mene, pa ne mogu biti ko ti. Kako bi bilo da smo svi isti? Pa bilo bi nam dosadno, po Bogu. Da smo svi isti, dosađivali bi se ovako bar, malo te nekad naljuti neko, malo te nekad nasmije, malo te digne, malo te spusti, pa to je sve dio života. I to je dobro da je tako. Malo se porječkamo, posvađamo, malo ovako, malo onako, to je sve dio života, to je sve...
baš ovo nekako, imao sam potrebu da progovorim o ovomu, zato da vama dam snagu da se nosite sa tim svim i da poštivate i cijenite svoje korijene. Odakle ste došli, pa niste bez veze rođeni tamo gdje ste rođeni i svi mi gdje smo rođeni. Pa nisu bez veze baš naše bake i djedovi ti koji jesu. Pa roditelji naši, pa korijeni naši, pa naši pradjedovi, pa prababe. Pa čovječe iz Sarajeva, kad kažem da sam iz Sarajeva, pa ovi trojica Hrvata iz Sarajeva su kupili gore njivu na kojoj je Maslinski vrh. Kako se zovu, Ante, Petar i kako se ono zovu, zaboravio sam. Oni su iz Sarajeva, odšli iz Sarajeva i kupili Maslinski vrh i to su predali katoličkoj crkvi i to je i sada Franjevci su tamo. Naš. I uvijek je neko od naših Franjevaca tamo na Kristovom grobu, a i tamo kao čuvar Maslinskog vrta. To je naša zemlja sad. I šta sad, da se ne ponosim? Da se ne ponosim na svoje djedove, na svoje korijene, da odakle sam potekao? Pa naravno da se ponosim. Živim u Hrvatskoj, tako isto mogu živjeti u Engleskoj, mogu živjeti u Austriji gdje sam sve živio, mogu živjeti. Cijeli svijet, kad odeš negdje pa osjećaš se kao dio tog svijeta, kao dijete tog svijeta, pa premali svijet. Trebali smo ići u Australiju, otićemo nekad ako Bog da. Pa i tamo kad dođem osjećaš se kao kod kuće. Pa neći ti ovoga svijeta, ljudi malo uskogrudno gledaju na to. Ti sjedneš danas na avion, ti si za jedan dan u Australiji. Samo za jedan dan na drugom kraju svijeta. Pa to je premalo, premala je ova zemlja, baš je premala. A jedan dan, šta je jedan dan avionom i eto te na drugi kraj svijeta? A ljudi se vežu nekako i još kažu drugima, ti si odavdje i ti si manji vrijedan. Pa to je samo uskogrudnost njihova. A Bog kaže da promijenimo li sebe, da ćemo promijeniti i u okolinu okolo sebe. Pa ajmo se onda promijeniti, pa kako? Pa na sliku i priliku Boga. Ajmo najprije sebe zavoliti. To sam isto razmišljao jutro s o tomu. Kako kažu, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. To nam Isus Krist rekao. Da ljubimo bližnje svoje kao same sebe. A koliko nas ne voli sebe, kako ćeš onda ljubi bližnjeg? Sebe ne voli. Ne voli svoje roditelje, nalazi neke mane, ne voli svoje pretke, pa ih gura po tepih, pa ih se srami, pa ne voli svoj izgled, ne voli svoje lice, pa male grudi, malo ovo ono, pa treba operirati. Sebe ne voli. Kako ćeš onda ti voliti ljude okolo sebe? Nemoguće je to. Kako? Treba, to i na krivi način, onda totalno krivo. Čovjek treba sebe zavoliti. Stat pred ogledalo pa si zahvaljivati Bogu. Hvala ti Bože, vidi, hvala ti što si me stvorio ovako prekrasno. Hvala ti na ovim očima, na usnama, na licu, jao kako sam prelijep. Pa prelijepo si to stvorio Bože. Hvala ti na nogama, na rukama, na grudima, na... Hvala ti oče, hvala ti što si to tako prekrasno stvorio, hvala ti oče. I tako na taj način zavoliš sebe, počneš cijeniti sebe. Počneš cijeniti svoja leđa, svoje ruke, svoje nerve. Počneš cijeniti. I onda kad sebe zavoliš, onda ćeš zavoliti ljude okolo sebe. Na drugi način to ne ide, drugi način je sve krivo. Ne može se ti drugome posvećivati i voliti drugoga, a sebe ne voliš. To je potpuno pogrešno. E sad ide jedna pjesma, jako je posebna i evo jedva čekam da je zapjevamo zajedno.
zemlji miloj, lijepoj i dalekoj. U godini gospodnjoj, šestotina i nekoj, spustila se na tu zemlju sila. Plava je krv, narod predvodila. Drhti zemlja, kamen pod zakroz nebeska vrata, dojakao bijeli vitez sa mačem od zlata. Dajte mi komad zemlje svete, zemlja je i mati i djete. Ljubi svoju zemlju, na njoj ti sagradi dom i hrani je krvlju svojom, povezan si s njom. Ljubi svoju zemlju, ljubi blagoslovje blag i ponosom po njoj hodaj svoj zemaljski hod. Dajte mi komad zemlje svete, krenu na trag kroz nebeska vrata, ostavio lijepu našu bez gladi i rata. Pred nebeskog oca klekne s riječima od zlata, predao sam zemlju svetu u ruke Hrvata. A junačka zemlja moja mila, riječi zapamtila. Ljubi svoju zemlju, na njoj ti sagradi dom i hrani je krvlju svojom, povezan si s njom. Ljubi svoju zemlju, ljubi blagoslovje blok i ponosom po njoj hodaj svoj zemaljski hod. Dajte mi komad zemlje svete, da ova emisija bude poticaj mnogima, onako da kad odemo u neku, evo recimo, stranu zemlju, odeš negdje na put, pa odeš u Sloveniju, odeš u Austriju, odeš u Njemačku, odeš u Englesku, odeš u Ameriku, odeš u Australiju, Italiju, sjedneš negdje ovako sa strane, gledaš te ljude i promatraš ih kao ljubljenu djecu Božiju. Ako nemaš tako, onda kao ljubljena stvorenja Božija. Bog nas je sve stvorio, tako. I gledaš sve ljude kao ljubljena stvorenja Božja.
i gledaš ih kako su lijepi i kako lijepim jezikom pričaju i blagoslivljaš ih i moliš se za njih i gledaš tu prirodu okolo i blagoslivljaš svaki taj kamen, svaki taj cvijet. Zahvaljuješ Bogu na toj ljepoti što je stvorio, zahvaljuješ mu na svemu i jednostavno vidiš kako se sve mijenja. Kako ti postaješ dijete svijeta, kako gubiš svoju uskogrudnost, postaješ dijete svijeta i kako odjedno počneš voliti ljude okolo sebe. I kako počneš jednostavno gledat sve isto. I kako ti je svaki čovjek drag i svaka životinja draga i svaki cvijet drag, pa bez obzira gdje on rastao, rastao u Australiji, Paragvaju, Indoneziji, Indiji, bez obzira gdje rastao i gdje se ti nalazio, ti voliš svaku tu travku, svaki taj cvijet, svakog tog čovjeka, svaku tu životinju, bez obzira gdje se ona nalazi. I mijenja ti se kompletna slika. Sve ti se mijenja. A oni negativni ljudi kad te napadaju, kad ti govore da si ti, ne znam, pacifist, da si ti u bajkama živiš, da to nije baš tako, i kad te crne, i kad te napadaju, i kad te klevetaju, e onda im ti samo odgovore ljubavlju. Ti njih, ako ne možeš zagrliti i ne možeš reći da ih voliš, jel bi te možda nakautirali, jel bi možda rekli nešto loše i ne znam ja. Ako nemaš moš u mislima, možeš ih u mislima blagoslovit, možeš zazvat Božji blagoslov na njih, možeš se pomolit za njih, možeš ih staviti u svoje molitve, možeš ih blagoslivljati kako god ih susretneš. U mislima ne moraš ovako, možeš u mislima ako misliš da bi ih sablaznilo ovako, ali kad god bude prilika možeš im i ovako reći koliko ih Bog ljubi, koliko ih voli, koliko su oni dragi Bogu i koliko su mu dragi da je sina svog dao da umre za njih. I koliko je bitna molitva da se svi ljudi obrate, da se svi ljudi spase za mir u svijetu, za obraćenje grešnika, kojih grešnika, svih grešnika, da mi ne postavljamo te ograde ko se treba i te pravila, ko se treba obratiti, ko ne treba, ko je dostojan, ko nije, da ne postavljamo te granice u srcu, nego da pustimo Bogu, da to bude njegova presveta volja. A mi da se molimo kao zrna prašine, zrna pijeska, mala zrnca koje danas jesmo, a sutra nismo, da se molimo za braću i sestre svoje, za ljubljena stvorenja Božja, da se molimo za sve ljude, za sve ljude na svijetu, za njihova obraćenja. U tomu je fora. To je poruka ove emisije, ajmo reći edukativne emisije, gdje bi stvarno trebali mi svi skupa i prvi kad padnem trebao bi ovo poslušati, trebao bi djelovati na taj način, jer ovo isto nisu moje riječi, jer prvo meni ovo treba kad padnem da poslušam, a vidi to sam rekao juče, e pa danas ćemo tako po Božijem. Jer čovjek je vrlo nestabilan, danas je, sutra nije. Jedno misli, pa onda sutra promijeni, pa padne, pa dođe napast. Ali ako bi u tom trenutku napasti mi došlo ove riječi, onda bi se promijenilo i rekao, a vidi, jučer si imao tu spoznaju. Znači, to je to. To je Božja spoznaja. To nije nikakva, sad ovo, Dalibor rekao, pa treba biti tako. Nije to Dalibor, to je Božja mudrost. To je Božja mudrost, nemam ništa s tim. Ništa apsolutno nemam s tim, to i meni treba osobno. Evo, zato bih volio da ova emisija ostane ovako edukativna i za mene i za vas, za sve koji budu ovo slušali. Jer to nam je, braćo i sestre, potrebno. Potrebno nam je te Božje mudrosti, Božje ljubavi da bi se mogli ljubiti onako kako nas Bog voli ljubiti. I siguran sam u to, primjerom sam toga, da promijenimo li sebe, mijenja se i naša okolina. Svi oni kojima jednostavno ne mogu s tobom, oni se maknu od tebe. Ti moliš sa njih sve i blagoslivljaš, ali oni se maknu, dosadan si im, brate. Ne možeš pričati negativno nikome, ne možeš komentirati nikakve događaje negativno, nego sve vidiš pozitivno, njima si dosadan, ti njima, oni ne mogu otrpiti to. Oni su stalno u kritikama i to jednostavno niste skladni, niste cjelina, jednostavno ne možete biti zajedno. Ali zato ti se maknu, istina, i poslije se i oni primaknu jer vide da su bili u krivu, pa se to isto puno puta, dosta puta dogodi da se oni vrate tebi kao prijatelja, ti naravno imaš uvijek otvoreno srce za njih,
pa ih primiš, ali isto tako maknu se neki pa se ne vrati. Nađi oni novi, imaju nove prijatelje, druge, a ti isto tako dobiješ prijatelje koji uživaju biti u tvom društvu i s kojima ti uživaš biti u društvu. Kužiš, ono, baš da uživaš, da si s nekim neopterećen, da pričaš kako ti dođe, da podrigneš kad te volja, da ne kažem šta još kad te volja, da se ne ustručavaš, Bože, da si čovjek, da nemaš šta glumiti. Jednostavno si čovjek i znaš da su i oni ljudi i tako živiš. Ne skrivaš ništa, takav si kakav jesu. Zato te jesu prihvatili tako kakav jesu. Nisi im glumio, nego su te prihvatili tako kakav jesu. To je o tomu, o zemljopisnim koordinatima. Za kraj emisije ide jedna posebna molitva. Molitvu je napisao otac Marcello Rossi. Jako mi se sviđa kako on u ljubavi govori sa ljudima i kako govori o ljudima u ljubavi. I sviđa mi se jako njegove molitve osobne. Pa evo kako je sročio molitvu. Kaže: Gospodine, znam da me ti poznaješ i znaš moje probleme. Znam da si ti sa mnom, čak i ga gubim. Znam da je Gospodin sa mnom i onda kad mi sve nedostaje. Znam da si ti moja majko, moja majka Mario. Tvoja majka je moja majka. Mario, u jednostavnosti svoje prisutnosti ti nikad nisi odsutna. U trenucima u kojima patnja osvjećuje proslavu života, ti znaš prepoznati problem i zauzeti se. Zbog toga te molim, majko, da se zauzmiš za mene. Kad vina više nema, zauzmi se za mene. Kad mi nešto nedostaje, zauzmi se za mene. Kad griješim, zauzmi se za mene. Kad prestanem voljeti, zauzmi se za mene. Voljeni Gospodine, hvala ti što si nam dao majku svoju. To je još jedan dokaz tvoje duboke ljubavi. Brini o nama. Brini o nama. Amen. I sad mi, evo sad mi sad dolazi da otvorim 15. poglavlje, evo tu u Novom Zavjet, Evanđelje o Ivanu. Jako zanimljivo. Ovo će biti jako zanimljivo. Ivan 15. Šta kaže otac? Ja sam istinski trs, a otac moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne donosi roda, on siječe. A svaku koja rod donosi, čisti. Da više roda donese. Ajme, kako je ovo zanimljivo. Da više roda donese, čisti. Kaže otac, čisti. I sad imam tu vinograda oko kuće. Imam te loze. I čistim ove roze. Znate koliko vinograd? Vinograd traži slugu, a ne gospodara. Stalno moraš oko njega čistit, stalno to rezat, rezidba ta, vezati. I stalno oko loze ima posla. A kako otac čisti lozu, pa tako i nas čisti. Sječe nas i orezuje nas. I sad ako mi ne idemo po njegovoj volji, pa nešto nam se dogodi. Nešto nam se dogodi da bi nam svratilo na pravi put. Otac nam nešto pošalje da bi nas svratilo sa krivog smjera. I ti kroz muku, patnju, probleme, stradanja, ti se vraćaš na Božji put i spoznaješ Boga živoga. A ocu je bitno, zašto to radi? Pa zato što mu je bitno da se spasiš. Da spasiš dušu svoju. I zato mu je bitno. I zato on orezuje svoju lozu. Mi smo loza. Otac nas konstantno orezuje. I zato i ova emisija ima, i sad imam tu cijelu sliku, ima, ovo je smisao orezivanja ove emisije. Ovo je orezivanje. O nama ovisi hoćemo li mi prihvatiti ovaj Božji nauk, pa tako početi gledati ljude i biti ponosni na mjesto gdje smo rođeni, jer nismo bez veze rođeni tamo gdje smo rođeni. Da je Otac htio
da mi budemo rođeni u Indiji, bili bi rođeni u Indiji. Pa bi bili možda budisti ili muslimani, ne znam. Da je htio da bude da rođemo u Turskoj, da budemo rođeni, pa rođeni bi bili u Turskoj. Ali on je htio evo nas da budemo tu rođeni. Gdje? Pa evo ja u Sarajevu, ti u Beogradu, onaj u Nišu, ovaj brat, kako ovaj Dejan i Jelena, oni su iz Jagodine u Srbiji. Oni vole tu svoju Jagodinu, pa to je čudo. Kad krenu o tome od Jagodini pričat, pa oni su svi... Pa to je čudo koliko oni vole to svoje selo. Pa zar nije to dobro? Vole svoje mjesto odakle su, pa ne može on sad volit Hrvatsku, volit Zagreb, volit Sarajevo, volit... Pa on je rođen čovječe u tome selu svom. Tako i mi, da budemo ponosni tamo gdje smo rođeni. Nemoj skrivat, Bože, ako si rođen gdje si rođen, pa budi ponosan na to. Kako ugledajmo se evo na Janjevce, oni su jako ponosni na svoja mjesta gdje su rođeni. Nema šanse da mu neko kaže da on skriva gdje je on rođen. Ja sam brata Janjevac, rođen sam u Prištini, u Prizrenu. Otamo sam porijeklo, moji djed i baba su otamo. Ponosni na to, svim srcem, oni slave sve svoje blagdane, idu tamo kad god mogu. I ponosni su na svoje mjesto odakle su rođeni. Bogu hvala, pa normalno, pa nije ih Bog bez veze stavio tamo da budu rođeni. Sve kod Boga s ciljem i razlogom. Trebamo posjećivati grobove svojih predaka, ići u svoja mjesta odakle potječemo, bez obzira odakle jesmo, a ne sramica. Evo, draga braćo i sestre, hvala na slušanju. Božji blagoslov vam želim, vama i vašim obiteljima. Bog te ljubi, brate, Bog te ljubi, sestro. Amen, aleluja. Slava Kristu Isusu, slava Bogu Otcu, slava Duhu Svetom. Amen, aleluja. Vole ljude, tamo se dobra djeca jutro bude, tamo ih brižne majke uvijek uče na ljubav i mir. Tamo gdje moje misli sada plove, drugi žive moje snove, a u dvorištu mome sada druga djeca igraju. Tamo gdje bijela jedra morem plove, u večeri plave, kad stara zvona zvone. Tamo gdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. Tamo se crven, bijeli i plavi vije, tamo se pjesme pjevaju ko prije, a moja braća uvijek iste snove snivaju. Sada me stare pjesme i zvuci mandolina u davne dane vraćaju, a moja pjesnička duša piše dragu pjesmu za moju domovinu, domovinu. Tamo gdje bijela jedra morem plove, u večeri plave, kad stara zvona zvone. Tamo gdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. Tamo se crven, bijeli i plavi vije, tamo se pjesme pjevaju ko prije, na djedovini mojoj, gdje moji stari snivaju. Stare pjesme i zvuci mandoline
u davne dane vraćaju, a moja pjesnička duša piše dragu pjesmu za moju domovinu, domovinu. Tamo gdje bijela jedra morem plove, u večeri plave, kad stara zora zvone. Tamo gdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. Tamo se crven, bijeli, plavi vije, tamo se pjesme pjevaju ko prije. A moja dobra majka i moja braća još me čekaju. A moja dobra majka i moja braća još me čekaju.